Cvjetko, Cvjetko, molim? Ako Slonko, hoćeš mi molim te smisliti nekoliko pjesmica o vodici i špricanju? A ne znam, nije mi neka tema. Molim te, Slonko bi to htio. Dobro, Slonko, nemoj me špricat. Neću. Ajde, kreni s pjesmicom. Špricanje je dobro jer od njega raste cvijeće. A, špricaš me opet. Pa malo sam te špricnuo, rekao si da raste cvijeće, ti si mali cvijet pa sam te špricnuo da narastiš. Rekao sam, nema špricanja. Dobro, neću špricat, nastaviti sa svojom lijepom. Zašto je još špricanje dobro? Zašto je vodica dobra? Voda je izvor života, ona svemu daje. A, opet si me pošpricao. Malo sam te pošpricao, kad je voda izvor života, tebi treba malo više života, malo si dosadan. Nisam dosadan. Ja, dobre pjesmice, da sam sam mokar. Neću više smišljati pjesmice. Molim te, neću te više špricati, obećam. Dobro. Voda ide okolo i... Tam! Nisam me pošpricao, dobro, mogu nastaviti. Voda ide okolo i špricati me nećeš ti. Neću. I voda je jako dobra i... Opet si me pošpricao. Ono te malo špricao. Sad ću ja tebi reći jednu pjesmicu. Špricanje je dobro. Špric. Špricanje je dobro. Špric. Špricanje je jako dobro. Špric. Špric. Ja, tak se rade pjesmice.